Hermann Hesse, Misli o ljubavi. Put ljubavi je tako težak jer se u ovom svijetu malo u nju vjeruje, jer se ona uvijek s nepovjerenjem dočekuje. Nježno i pažljivo dodirnuti može samo netko kome je i samom potreban takav dodir. Zakon ljubavi nije zapovjed, nego poziv na sreću. Mnoge stvari bi se dogodile da ste samo izgovorili naglas što želite.